Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate Županijsku panoramu Radio Televizije Herceg Bosne. U današnjoj emisiji govorimo o usponu mostarskih planinara na Mont Blanc i Duvanjskoj desetki. Razgovarali smo i s mladićem koji je ispit iz fizike na državnoj maturi riješio sa 100%-nim uspjehom. Naša ekipa bila je na predstavljanju knjige Bernardice Juretić-Rožman u Lepenici. Istražili smo zašto se smanjio riblji fond u Neretvi te kako domaće životinje podnose vrućinu. U idućim minutama naša gošća je Danijela Tomičić koja će nam pričati o svom pohodu na Mont Blanc. Inače, ona je članica planinarskog društva Prenis Mostara. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama. Hvala vam što ste me pozvali. Mogu vam reći da evo još jedno ovo iskustvo bit će mi drago podijeliti s vama. Vratili ste se dakle 20. u subotu. Prvi put vam je ovo. Kako je bilo i su slavni dojmovi? Pa evo, mogu reći da sam se možda tek jučer naspavala i nadoknadila onaj nedostatak sna koji je bio tu prisutan čitavih tih 5-6 dana. I naravno i prilagodba na nadmorsku visinu, prije svega na visoku nadmorsku visinu, a sada na ovu nižu. Pa slegli se, još nisu, treba će tu još nekoliko dana. Pisali smo izvješće u komunikaciji sa drugim članovima društva. Konstantno, stalno nešto dopisujemo, piskaramo, ali sve u svemu možemo reći da je tek možda sad svijest ili dopirilo do naše svijesti da smo evo, popeli na Mont Blanc. Lijepo. Kako ste se vi odlučili na to? Pa ja sam planinar, aktivni planinar u društvu već 4 godine, a ljubav prema planini i općenito prema prirodi traje od djetinjstva. Međutim, ako se ne uključite u društvo, ako ste onako samostalni strelac, onda je puno teže. Puno teže, ali nije bilo nekakvog posebnog plana. Nisam nikada razmišljala o tome ići ću, osvajat ću neki od europskih vrhova, američki, afrički, nebitno. S vremena na vrijeme društvo organizira odlazak na Mont Blanc. Nemamo mi posebno u našem programu i planu kada, ali ideja se stvorila među članovima društva. Pomislili su, Ivan je već član društva također, bio 2 puta na Mont Blancu i evo, htio je povesti ekipu iz HPD-a na ovaj uspon. Kad sam čula od supruga da će u srpnju biti organiziran odlazak na Mont Blanc, onda sam rekla idem, bez puno razmišljanja. Imali smo pola godine do 7. mjeseca za pripreme, tako da nisam se ni jednog trenutka dvojila da ću odustati jedno, ako bi mi se slučajno, a evo nije, hvala Bogu, dogodila nekako nezgodna. Ja sam nešto na što ne možete utjecati. Što je rekao suprug kad ste mu rekli idem? Pa on je predložio, evo ide se na Mont Blanc, nije iskusan planinar uopće, tjelesno i fizički je uvijek aktivan, vozi bicikl, uvijek je neki sport kod njega u pitanju. Međutim, bio je to nekakva spontana odluka da napravimo nešto zajedno, zajednički. Počeo je planinarist sa mnom, na početku uopće nije razumio u čemu je ta posebna strast i draž osvajanja tih vrhova. Međutim, malo pomalo uvidio je, u stvari razumio me, više me razumio zašto uopće imam tu toliku strast prema planini. Ta je spontana odluka bila, zajednički ćemo napraviti nešto skupa, pokušat ćemo napraviti nešto skupa. Ja sam se radovala tome prije svega i zbog toga što ćemo biti zajedno, provesti vrijeme zajedno. I kažem, u toj nekakvoj odluci, spontanoj odluci, nije bilo puno razmišljanja možemo li, nego ako i ne uspijemo osvojiti Mont Blanc, sve okolo tog putovanja unutar i Francuske i Italije bit će u stvari meni da sasvim dovoljno proživjeti tako iskustvo. To je u svakom slučaju prelijepo iskustvo, pa uspjeli se popeti ili ne. Vas 16 je išlo, koliko se uspjelo popeti do vrha? Pa evo, 16 nas je krenulo i uspjeli smo nas 13. Jako mi je žao što 2 kolegice i 1 kolega planinar nisu došli do vrha, iako smatram da su i vjerovatno i mogli. Malo su nam i vrijeme, nam je bilo onako tempirano, hoćemo li stići do vrha i nazad se vratiti na vlak, ali definitivno su fizički bili svi spremni. Svi su se tih pola godine itekako potrudili biti aktivni, fizički, kondiciono spremni. Nije, nažalost, bilo, evo, možemo reći, nisu okolnosti se poklopile da njih 3 popne. 2 od njih 3 imalo visinsku bolest. Tako da je bila odluka na samih možda otprilike 400 metara od samog vrha da ostanu u skloništu i pričekaju da se mi vratimo. Naravno da vi nikad ne znate gdje će vas uhvatiti
moglo se to dogoditi na 3800, moglo se dogoditi na 4000. Oni su izvanredan uspjeh postigli, došli su do 4400. Pogotovo kad su žene u pitanju, znatno teže, naravno imamo i kapacitet pluća znatno manji, tako da ja mogu reći da su te kolege uspjele doći do 4400, da je to ogroman uspjeh. Koliko vremena ste imali? Mislite za sam uspon? Da. Pa u dva dana je trajao sam uspon prema vrhu. Uspjeli smo rezervirati dom za jednu noć. Teško bi bilo ekipi od 16 ljudi, to je zaista puno ljudi, ići u jednom danu penjati Mont Blanc i vraćati se, to bi bio veliki rizik. U jednom danu smo lagano, bez nekih većih poteškoća. Put je trajao do prvog doma jedno možda 6-7 sati, između 6-7 sati do Gutera, ali laganim tempom, bez žurbe, da se ne bi potrošili pred sam vrh. I onda ujutru nekih, možda 2:20, točno sam zapamtila da smo krenuli, stavili opremu na sebe, sve ono što je potrebno za uspon, cepin, dereze, kacigu. I od 2:20 do 8:30 nam je trebalo do samoga vrha. I kakva je bila atmosfera dok ste se penjali? O čemu ste razgovarali? Pa ja mislim da uglavnom je, koliko do duše ja sam bila sama sa svojim mislima, uglavnom prilikom penjanja. U navezi smo već od ranije odredili ko će biti s kim u ekipi po troje. Ja nisam bila sa suprugom, nije bilo baš pametno ni mudro da se vežemo. Dvoje supružnika najmanje smo išli, kolegica jedna, njen suprug, ja i moj suprug. Nije bilo pametno se skupa navezivati u navezu. Po troje nas je bilo sa vodičem, profesionalnim vodičem koji je bio meni iza leđa. Obično osoba koja je najiskusnija u planinarenju, alpinizmu, je iza vas da bi mogla pratiti, bodriti što se događa s vama, i kolega koji je završio alpinistički tečaj već ranije ispred mene. Pa u tom trenutku i u tim koracima kojim vi idete prema vrhu, uglavnom ste sami sa svojim mislima. Pitate se i čemu, svaki put se opiti. To sam baš htjela pitati, se pitali šta mi ovo treba. Svaki put se, kad idemo na bilo koji vrh, možda malo tehnički zahtjevniji, pitate, pošto ljudi piju kavu dolje u Mostaru, uživaju, guštaju, šta je mene ovo trebalo. Međutim, jednostavno kad ovo jednom uđe pod krv, onda tu više nema izlaska iz toga, vrlo teško. Može vas spriječiti, ne daj Bože, samo nekakva fizička tjelesna ozljeda. Malo prije sam i govorila s kolegama, podijelila to razmišljanje. Različite su etape penjanja. Ja sam se u nekim dionicama osjećala od tih 3800 pa prema vrhu do 4800 kao da sam imala nekakve rupe u sjećanju. Uopće se ne mogu sjetiti nekih dionica. Vjerojatno je to nedostatak kisika. I koncentrirala sam se samo da koračam korak po korak. Ne gledam više gdje je taj vrh, jer nikako dokučiti do tog vrha. I već sam sebi na 400 rekla, sad si došla do 4400. To otići ćeš do kraja, jer je kraj tu blizu. Iako se otegne, jako se otegne do kraja. Kakav je osjećaj bio, kažem, na samom vrhu i dolaskom na vrh? Odličan. Vi ste ponosni sami na sebe, ponosni ste na svu tu ekipu koja vas i bodri i čeka na vrhu. Ne morate tu ništa reći nikome. Jednostavno, to je, sve je jasno. Ne moraju se izgovoriti nikakve riječi. Svak to doživi na svoj način, ali svi smo vrlo dobro svjesni da je to unutarnja borba samim sa sobom. Meni su na vrhu automatski krenule suze na oči, jer sam se ja sjetila svoje tri djevojčice koje su ostale u Mostaru i koliko su vremena bile i koliko vikenda bez mene, jer ja sam se morala potruditi malo više možda nego ostatak ekipe, i kao žena, kao supruga, tjelesni, fizički ne zaostajati puno za njima. Tako da sam bila skoro pa svaki vikend tih pola godine zauzeta ili u planini. Sama radila na svojoj fizičkoj kondiciji, tako da su mi automatski krenule suze, Bože, je li ovo sve vrijedilo? Ali vrijedi. Sigurna sam da su vaše tri djevojčice ponosne na vas i na vašeg supruga. Nisam vas pitala koliko je financijski ovo zahtjevno? Pa, možda neki sam put, sam odlazak od Mostara, boravak, hrana, plaćanje svih tih potrebnih stvari poput goriva, pansiona i tako dalje, možda negdje oko 500-600 eura, tu negdje otprilike. Međutim, tu se naravno ne ubraja oprema.
Moramo biti svjesni da je oprema jako skupa za planinarenje. Jeste li morali novu opremu kupovati za Mont Blanc? Pa ja sam nešto od opreme već imala, ali sam se morala opskrbiti novom opremom. Recimo, morala sam bolje gojzerice koje su visokogorske gojzerice, kupiti dereze, iako i društvo ima dosta toga u društvu od opreme. Oni koji nisu imali ili mogli su posudili, ali računala sam s tim da to nije posljednji uspon, da će mi koristiti za buduće uspone, tako da sam ja sebi opskrbila, to je skupila uglavnom svu opremu i ona je jako skupa i ako krenete i odlučite se u planinarenje i planinariti, teško da se to može u našim ovim prilikama odjednom se uzeti. Dobro, moramo svakako spomenuti vašeg najstarijeg člana koji se popeo. 64 godine ima vaš kolega. Jeste. Ile je Kuprešak iz Kupresa. I ja se sama iznenadila kad sam čula da ima 64 godine. Već ranije smo se onako znali i sa ovih društvenih mreža. On je aktivni i planinar, općenito čovjek koji se bavi fizičkim aktivnostima i trči. Već ranije bio na Elbrusu koji je blizu 6000 metara nadmorske visine. Odlučio se na Mont Blanc i njemu je prvi put i prvi uspon. I fantastično, apsolutno nimalo zaostajao, čak i znatno možda i bolje i spremnije od pojedinih u ekipi. Inače, čak invalid domovinskog rata, tako da i s takvim svojim problemima, poteškoćama, on je bez problema popeo i nismo čuli čovjeka uopće da se žali na bilo što. Svaka čast. Da. Dobro, za kraj, gdje je sljedeći uspon? Sami ste rekli malo prije, nije vam zadnji, zato ste i kupili svu opremu. Da, pa ne planiram apsolutno, u planinarenju nema nekako potrebe ni planirati jer se ono same prilike pojave. Pa evo, možemo reći nekakva ljepša, lagana, turistička tura je na Tatre. U 9. mjesecu, penjanje u Poljskoj, ali to će sad biti već onako, kažem, više turistički šetnja i u tome treba uživati i u tome uživam. A možda iduće godine neki od talijanskih vrhova ili austrijskih, ko zna. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji Županijske panorame, bila je to gospođa Danijela Tomičić s kojom smo razgovarali o penjanju na Mont Blanc. U Lepenici kod Kiseljaka predstavljena je knjiga Lukas. 4 godine u paklu i natrag na hrvatskom jeziku urednice Bernardice Juretić-Rožman. Knjiga je promovirana u sklopu kulturnog programa upriličenog povodom patrona tamošnje župe Blagdana Svete Ane. Lukas, 4 godine u paklu i natrag, naslov je autobiografske knjige mladića jednog Njemca koji je s 15 godina uvučen u sotonističku sektu. Knjiga donosi razne pojedinosti s kojima se susreo kroz 4 godine koje je tamo proveo. O samoj knjizi, ali općenito o toj problematici, govorila je urednica knjige Bernardica Juretić-Rožman, magistrica psihologije koja je knjigu prevela sa njemačkog jezika. Autorica kaže kako je knjiga na prvo čitanje nije nešto posebno dojmila, sve dok se u Hrvatskoj nisu počela događati strašna ubojstva. Pa zapravo, ja sam rekla da je to očito bio prst Božji, jer ja sam tu knjigu pročitala prije dosta godina i uopće mi je nije ostavila dojam. Sjećala sam se nekog ružnog štiva, jer knjiga je zaista odvratna. Ona nije lijepi sadržaj, nju je dobro pročitati, pogotovo oni koji rade sa mladima i roditelji koji imaju djecu, tinejdžere i starije, ali zapravo to je jako ružno štivo, jer zbilja opisuje grozne situacije koje je Lukas doživljavao. Međutim, kad se u Hrvatskoj počelo događati prvo ubojstvo Luke Rica, ako se sjećate tinejdžera koji je ubiven u Zagrebu od vršnjaka, pa onda nestanci razno raznih mladića, djevojaka, starijih osoba, mlađih osoba. I onda je zadnji okidač bilo, sad se ne sjećam, to bilo možda prije neke 3 ili 4 godine, kad je mladić iz normalne obitelji, bar tako svi susjedi, kažu iz okolice Šibenika, ubio roditelje. I meni su zapravo se tada, to mi je bio jedan određeni flashback na knjigu, jer sam se onda zapravo vratile su mi se tu neke slike koje su i u knjizi. I onda sam uzela ponovno čitat knjigu i zapravo sam shvatila da puno tog što se događa je opisano u toj knjizi. I onda sam je išla prevoditi, odlučila sam je zapravo prevesti i izdat, da posvjestim ljudima da to nije nešto što je bilo 90 i neko u Njemačkoj, nego da je to nažalost nešto što se događa i kod nas i oko nas i da je nešto što je moguće da se svakome dogodi, pa bar eto na neki način da ljudi postanu svjesni da se o tom počne razgovarati. I ja ne želim u nikome uljevati strah i da se panika sad širi, ono ne smije niko nigdje otići jer će ga neko
otet, kidnapiraće ga, otrovaće ga, drogiraće ga. Naravno da ne, ali ipak da i tinejdžeri i mladi da budu oprezni s kim se druže, pogotovo tko ih zove, na kakve zabave, je li to neko poznat, nepoznat. Knjiga je nastala prije 15 godina, kada je Lukas, što mu je lažno ime, imao 19 godina. Autorica kaže kako se nada da je još živ s obzirom na opasnost koja mu je prijetila po izlasku iz sekte. Uz profesionalnu pomoć se uspio spasiti, no u strahu za vlastiti život na kraju knjige objavio ovjerene izjave koje bi službena lica mogla koristiti u slučaju da mu se nešto dogodi. Bila je to prva promocija ove knjige u Bosni i Hercegovini, a upriličena je u sklopu programa obilježavanja patrona Župe Lepenica Svete Ane. Vanjska proslava, kada se očekuje veliki broj vjernika, je u nedjelju. Uz vanjsku proslavu Svete Ane ove godine imamo taj Božji blagoslov, moram reći, u ovom vremenu, da će naš župljan Fra Josip Kapetanović slaviti svoje mladomisničko slavlje koje će on predvoditi i na kojem će Fra Robert Slišković propovijedati. Već sutra na istom mjestu je promocija knjige Župa Bambar do Lepenica, autora Mile Jukića. Tomislav Pavković iz Širokog Brijega ispit iz fizike položio je sa 100%-nim uspjehom na državnoj maturi. Bio je to dovoljan razlog da ga posjetimo u njegovom rodnom gradu. Učenik gimnazije Fra Dominika Mandića iz Širokog Brijega, Tomislav Pavković, postigao je najbolji rezultat iz fizike na državnoj maturi u Republici Hrvatskoj. Najbolji učenik ovogodišnje generacije širokobrijeških gimnazijalaca ostvario je maksimalan bodovni učinak u konkurenciji od preko 7300 pristupnika. Njegov odabir nakon polaganja državne mature je Fakultet elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Elektrotehnika mi je malo zanimljivija zato što je prije svega primijenjena, a fizika kao studij je više znanstvena, a ja više volim primijenjene stvari, a usput elektromagnetizam mi je najzanimljivije područje fizike. Upitali smo Tomislava kakav je osjećaj biti najbolji na polaganju ispita iz fizike. Znao sam da sam dobro uradio, nisam baš bio siguran je li se potkrala neka greška neočekivana, ali uradio sam sve zadatke tako da sam očekivao dobar rezultat. Ispit je trajao 3 sata, prvih 25 pitanja je bilo na zaokruživanje sa ponuđenim odgovorima, a dalje su bili zadaci gdje se tražio postupak i točno rješenje. Iako je na internetu tražio literaturu kako bi se dodatno pripremio za polaganje državne mature, Tomislav je zahvalan svojim širokobriješkim profesorima na znanju koje su mu prenijeli kroz osnovno i srednje obrazovanje. U osnovnoj školi fiziku mi je predavala Zdravka Pavičić i Jelica Galić, a u srednjoj školi profesor Damir Galić. Pa srednju školu sam učio kontinuirano fiziku zato što me je uvijek zanimala, ali naši profesori ovdje u srednjoj školi su organizirali dodatne pripreme za državnu maturu, pa je tako jedan predmet na pripremama bila i fizika, pa sam pohađao te pripreme, a i samostalno sam kući učio ponavljajući iz knjiga srednje škole i dodatne literature sa interneta. Jesu od tebe svi prepisivali fiziku? Pa znalo se događati, ali bilo je dosta kontrole na ispitima, tako da. Tomislav nije jedini student Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu u obitelji Pavković. Njegov stariji brat student je 3. godine. Brat Tomislavu bio je velika potpora pri odabiru fakulteta kao i polaganju ispita na državnoj maturi. Davao mi je savjete i meni je bilo malo lakše zato što je on to već prošao pa je podijelio sa mnom nekakva svoja iskustva, a i jednim dijelom mi je pomogao za moj odabir fakulteta zato što sam kroz njegovo učenje i kroz njegove predmete shvatio da me to zanima. Tomislava je kroz cijelo školovanje zanimala osim fizike naravno i matematika. Na polaganju državne mature imao je 92%. Očekivao sam malo i bolji rezultat iz matematike, ali se potkralo nekoliko greškica koje su bile u prepisivanju zadatka i u zapisivanju rješenja, tako da, ali i dalje zadovoljan sa rezultatom. Na FER-u planira odabrati smjer računarstvo kako bi se nakon završetka studija bavio programiranjem, odnosno razvojem računalnih softvera. Želja mu je vratiti se u rodni grad i otvoriti privatnu tvrtku. Pa ovisi o prilikama zaposlenja, ali svakako se nadam vratiti ovdje zato što mi se sviđa način života u Širokom Brijegu.
Zanimalo nas je gledali Tomislav serije koje kroz radnju provlače temu fizike. Pa gledao sam i jako sam zadovoljan sa serijom Černobil. Tema serije je zanimljiva i izvedba je jako dobra. A i teorija velikog praska je jako zanimljiva serija. Ti si onda sve shvatio onako u petoj epizodi kad je onaj Legasov objašnjavao na sudu što je bilo? Pa ne baš sve, zato što je to ipak malo viša fizika, ali je bilo zanimljivo. Možda je ispit iz fizike koji je pisao 3 sata na državnoj maturi položio sa 100%-nim uspjehom. A evo kako se snalazi kad pred televizijskim kamerama odgovara na blitz pitanja. Glasi prvi Newtonov zakon gibanja. Tijela ostaju u stanju mirovanja ili stanju gibanja ukoliko na njih ne djeluje neka vanjska sila. Kako nastaje struja? Struja nastaje protjecanjem elektrona kroz vodič. Što je amper? Amper je mjerna jedinica za jakost električne struje. Mjerna jedinica za napon? Mjerna jedinica za napon je volt. Koliko je 1 Kelvin stupnjeva Celzijevih? 1 Kelvin je jednak 1 stupnju Celzijusa, ali ljestvica ne počinje od istog broja. Nabrojiti jedinice SI sustava? Masa, duljina, količina tvari, jakost električne struje, jakost svjetlosti, termodinamička temperatura i vrijeme. Kreće kolovoza u Tomislavgradu, držat će se sad već tradicionalna utrka Duvinjska desetka, a o ovoj utrci razgovaramo s članom atletskog kluba Puls Krešimirom Parlovom. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, Ana. Srdačan pozdrav svim gledateljima televizije Herceg Bosne. Možemo kratko najaviti, evo onaj tehničke podatke ćemo za početak kazati vezano za ovu utrku. Dakle, ja sam rekla 3. kolovoza u Tomislavgradu. Gdje je start i u koliko sati počinje? Dakle, start je kao i svake godine ispred općine Tomislavgrad. U točno 18 sati starta utrka. Evo, i ovim putem pozivam sve one koji i dalje imaju dileme, neke dvojbe bili došli ili eventualno se nisu prijavili na našu utrku. Još 10 dana traju prijave, mogu se i online prijaviti preko aplikacije Stotika HR, svoje ime, prezime, tamo imaju sve i podrobnije podatke, bit će im sve jasno. Dakle, Tomislav Rad, 3.8. 18 sati. Koliko se sad imate prijavljeni? Za sada ima 190, možda već smo, dakle, blizu brojci 200 natjecatelja. Dakle, očekujemo rekordan broj natjecatelja u 6. izdanju Duvanjske desetke. Koji bi to bio? Koliko ste ranijih godina imali? Pa, znači, rijetko kada je prilazio preko 100 natjecatelja, nekada su to bile kolizije s nekim drugim utrkama, tako da zbog tog razloga uglavnom nisu mogli trkače, znači neko je odlučio neku drugu utrku poći i tako da. Odakle vam najčešće dolaze natjecatelji? To nisu samo natjecatelji iz Bosne i Hercegovine, je li tako? Pa da, to su natjecatelji, vam reći, iz ove naše regije, neke Bosne i Hercegovine, znači ovi bliži gradovi, zapravo i svih mjesta u Bosni i Hercegovini, Hrvatska, imamo prijavu, vidio sam iz Italije ove godine, znalo iz Norveške, recimo ljudi, čak prošle godine neki su bili na ljetovanju u Mišu, pa onda dođu spoje tako malo utrku sa ljetovanjem. Dakle, čak možemo reći da je utrka poprimila i međunarodni karakter, ako ćemo promatrati s turističkog aspekta također. Koja je točno relacija? Dakle, trči sam reći tim nekim užim središtem grada, iako naš grad nije baš toliko velik, da, ali znači od općine pa ulicu Mijata Tomića dolje preko, eto, da sad, preko Merkura, uglavnom je i sam cilj, dakle, na istom mjestu, to jest gdje je i start. Da. Tri kruga se trče u dužini od 3,3 km i imamo utrku za, uglavnom je namijenjena za djecu od dužini 3,3 km. To nas posebno uveseljava, evo, i prošle godine. Oni se najviše radi u toj utrci i oni su svi pobjednici koji nastupe i stvarno je to možda i jedna od ljepših priča općenito samog trčanja naših aktivnosti kad se priključe djeca i kad vidite njihov smijeh, radost, a na kraju krajeva to je spoj ugodno i korisno i za njih, a i, vjerujem, i za roditelje.
Kakav odaziv bude djece? Trebaju li se oni negdje prijavljivati? Pa da, isti je način, dakle, putem te aplikacije mogu taj dan, kada je sama utrka, dakle, 3.8. doći i prijaviti se također i nastupiti na Duvanjskoj deseci. Vezano za odrasle, koje su kategorije u kojima se trči? Aha, dakle, imamo uglavnom te osnovnu podjelu, apsolutnu kategoriju, imamo posebnu kategoriju za najbrže Duvanjku i Duvnjaka. Nagrada su, imamo i novčane, diplome također dobiju, medalje. Nagrade su 300, 200 i 100 konvertibilnih maraka za pobjednike, odnosno počeli od prvog do trećeg mjesta. Dakle, kao što sam izdvojio, imamo to, eto, ajmo reći, kao neki posebnost utrke, nagrađujemo i naše lokalne natjecatelje na taj način. Iako ne treba Duvnjake, hvala Bogu, pogotovo članove atletskog kluba Puls, dodatno motivirati da nastupaju, ipak je to, ajmo reći, priznanje njima za trud i treninge i znoj koje oni prolijevaju tijekom cijele godine. Primjećujem da nekako sve veći broj žena imate, aha, u vašim trkačkim krugovima. Da, srećom da tu. Da. Naši apeli su rodili plodom, evo, kao što znaš, i u našoj komunikaciji tijekom prijašnjih najava utrka i Duvanjske desetke, a i, evo, recimo, i kad preko našeg lokalnog radija pozivamo često i na ligu, cure, evo, ipak se odvažile, jer znamo, mala je sredina, znali smo da trče, ali nekako uvijek i bio taj korak koji ih je sputavao, možda čak i od bilo kakvog javnog nastupa, jer tu je neka vrsta javnog nastupa, pokazati se, ljudi misle, a šta ću ja, koliko ću trčati, pogotovo cure. I osobno sam, ono, u razgovoru s njima i ostali članovi kluba, da rezultati tim nisu bitni, nego čisto da se održava ta liga i na taj način da i razbije se tu neka trema. Pa je tu rodilo plodom i prvo su počeli nastupati na ligi, onda s vremena na vrijeme i na ostalim utrkama, i sada će to, evo, kulminirati na našoj Duvanjskoj deseci. Mislim da će ove godine biti, jer to je rekao da broj ne samo članica našeg kluba, nego i iz ostalih gradova, susjednih mjesta, bit će dobar broj žena. Vidjela sam na vašoj Facebook stranici da ste uputili nekakav poziv volonterima da vam, uh-huh, da se odazovu i da vam pomogu prilikom organizacije cijele utrke. Kakav je odaziv? Da, evo, organizacijski odbor je i predsjednik Krešmir Sliško su mi baš zamolili da ovim putem pozovem sve volontere koji budu gledali iz Tomislav Rada. Zašto je potrebno volonteri i zašto nam u ovom trenutku nedostaje? Jer uvijek je bolje imati čak pod navodnicima i viška ljudi koji će pomoći organizaciji nego da nedostaje. Jer cilj nam je da organizacija bude besprijekorna. Dakle, volonteri su nužni za rad na stazi, dakle, dodavanje vode i tako dalje, samu pripremu i večere i ostalih, znači, sastavnih elemenata utrke, i oni su među ostalim i poslije pozvani i na večeru i dobit će, evo, i majice kao poklon i uspomenu jako, jako vrijednu, i svima ostane tu lijepa uspomena na. A na kraju krajeva, eto, i čine i dobro djelo i pomoć i reklamu svom gradu. Tako je, da. Spominjete reklama svom gradu. Zanima me koliko zapravo ova utrka pridonosi onako Tomislav gradu. Što vam kažu posjetitelji iz drugih gradova, iz drugih država? Kako im se čini ta Duvanjska desetka? Pa ja mislim da i itekako služi, pogotovo u tom sportskom segmentu, pogotovo među sportskim krugovima je već itekako popularizirana utrka, za nju se pročulo. I jako je važno da, evo, ako imamo već 200 natjecatelja, a slobodno ću ovdje reći, ne idemo zatim privući natjecatelje financijskim sredstvima, nam to nije cilj, nego baš tom nekom susretljivošću, vrhunskom organizacijom, i time želimo privući i ostaviti dobar dojem, ono što se narodski kaže, biti dobri domaćine. Do sada nam je to uspijevalo. Mi smo svjesni uvijek na kraju kada rezimiramo sve što je bilo dobro, što je loše, uvijek naravno uočimo i eventualne propuste koji se dogode i nastojimo ih ispraviti. A u razgovoru s gostima i s ljudima koji dođu, i kako su oduševljeni organizacijom, i sigurno je to dobra poruka dalje ljudima. Vidimo da dolaze iz svih krajeva.
dođu posjeti naš grad, a evo, uoči samu slopu dana Nikole Tavalića imali smo i hajdučki trail. Evo, dobio sam, vidimo na majici. Dobio sam ono, iako sam došao lijepo uređenu košiljicu. Je, mogu to potvrditi, da. Da obučem pak majicu hajdučkog trela. To je jedna nova priča, novi projekt atletskog kluba Puls sa inicijativom člana našeg kluba Tomislava Batarla Toše, koji je pokrenuo taj projekt i općenito malo popularizirao trail trčanje. U Tomislav radu i evo, imali smo stopu dana Nikole Tavlaća, taj prvi trijel koji je također pod akcijama vrhunski prošao. Imali smo nekoliko renomiranih natjecatelja i svi su bili zadovoljni. To je sigurno jedna lijepa priča i možemo reći zalog za budućnost, za još uspješnu organizaciju i popularizaciju ovog sporta, ali kao što smo evo, istaknuli u pitanju, i promocije našeg grada. Kazali ste, evo kratko ste pričali kako je vama organizatorima organizirati Duvanjsku desetku. Zanima me koliko je ona zahtjevna trkačima, koliko se oni trebaju pripremati? Ha, kao i svaka utrka, ovisno naravno o ciljevima, mogućnostima i kao što se rekla, pripremama. Sad malo većina, mislim da je većina ljudi koji će nastupiti u kakvoj takvoj solidnoj pripremi. Formi, sad je trčanje popularizirano, pa ljudi malo iskidaju te programe trčanja, pa uglavnom ako im je cilj ovisno samo istrčati, onda se prilagodi tome. Ako je cilj ići na svoj neki osobni rezultat ili kao što će pojedinci ići čak na pobjedu, pripremaju se za to. Tako da mislim da većina ljudi koji dođe trčati 10 km, da dođe pripremljena za svoj neki cilj koji je naumio ostvariti, odnosno postići. Zahtjevnost trka je dosta jednako zanimljiva, dakle, pogotovo što se trči u krugovima, pa ima publika, bodri uvijek, iako naše ljude, hvala Bogu, i zato imamo zaduženu osobu koja mora animirati našu publiku da navija za njih. Kao i svaka desetka, zahtjevna je. 10 km, pogotovo za ljude koji će možda prvi i drugi puta se okušati na toj distanci. Za neke iskusnije trkače 10 km može biti na izgled ne baš toliko zahtjevno, ali nekada, recimo iz osobnog iskustva, me 5-10 km zna možda više umoriti i crpiti nego distance od 21 na 142 km. Ali u svakom slučaju to nije razlog da ne nastupite. Naravno. Svi vi koji i dalje imate nekakvu dilemu, dođite. Nećete požaliti, vjerujte. Tako je. Uloga nadmorske visine u Tomislavgradu, hoće li olakšati malo? To je, recimo, ta stara priča u općenito u sportskim krugovima, da sportaši tijekom priprema, pogotovo sad vidimo i maratonci, idu na trčati pripreme, odrađivati na većim nadmorskim, odnosno višim nadmorskim visinama, pa je vjerovatno onaj, zbog toga ta priča da već sad imate onu zezanciju u trkačkim krugovima, a zato su dunjaci toliko trče i zato su uspješni jer je veća nadmorska visina, pa je vjerovatno iz toga potekla ta priča. Koliko u tome ima, sigurno ne bi išli na pripreme, recimo, se na velike nadmorske visine, da to ne rezultira, jer poznati su znanstveni radovi, se pišu o tome, tako da sigurno ima pozitivan utjecaj i učinak na sam i organizam i bolju adaptaciju tijela onda na nekim drugim, odnosno lakšim vremenskim uvjetima. Čini mi se da se posljednjih godina u Tomislavgradu, evo o tome svakako svjedoči ova Duvanjska desetka, nekako podigla svijest o prednostima trčanja. Koliko vas ima u klubu i zanima me gdje onako trčite kad ne trčite ove profesionalne prave utrke, kao što je Duvanjska desetka? Dakle, mi redovito, i tu ističem, prvi u BiH trčimo, dakle, našu redovitu Duvanjsku trkačku ligu. Dakle, ona je prva pokrenuta kao takva trkačka liga u Bosni i Hercegovini. I redovito je tu oko 40-50 čak članova trči, to jest natjecatelja svakog četvrtka na Duvanjskoj trkačkoj ligi. Dakle, tu je, možemo reći, neki okvirni broj članova. Nećemo sad ulaziti ko redovito plaća članarinu, ko ne, ali možemo reći da su oni svi članovi atletskog kluba Puls. Ima i primjećujem ljudi koji ne nastupaju na ligi, dalje trče, znači, eto, ajmo reći, održavaju formu.
ali je nepobitno da je ne samo u našem gradu, nego u cijeloj državi, da je se trčanje populariziralo. Razlog tome vidimo ekonomičnost i trčanja, znači bilo znači financijsko. Dobro, sad ako možemo ući sad malo u detalje, sad je to isto, ovdje prije su trebale samo patike, a onda malo kad uđe to treba i sat, moderni treba ovo ono, ali sigurno nije skup sport u to pogledu, a ponajviše za ljude koji rade ekonomično u smislu vremena. Dođete s posla, patike, trčanje, to je, znači, iziskuje možda i najmanje vremena u tom pogledu, tako da uvijek mislim da nema izgovora bili, bez obzira koliko radili za takve vide aktivnosti. I evo, na kraju krajeva nas u Tomislav Radu je zasigurno jedan popularniji sportova, a nadam se evo, i rezultatima je AK Puls potvrdio jedan od uspješnijih. I evo za kraj recite mi, što mislite, postoji li ljudi onako ovisni o tom trčanju, ovi koji se bave s tim? Evo možda vi iz vašeg iskustva ili kolege iz kluba? Mislim, pozitivna neka ovisnost. Jesu, ništa kao što si rekla, mi smo uvjerili da je pozitivna ovisnost. Da, to postane vjerojatno ti organizam i tijelo zahtijeva. Jednostavno, možda već, evo iskreno će reći čovjek, ako ne, 2-3 dana ispadneš iz tog nekog ritma, malo primijeti se određena nervoza. Nadam se da mi to i u kuće ne zavjere, iako se ne otrče određeni plan treninga. Ali u svakom slučaju, mislim da je to, kao što smo istakli, pozitivna aktivnost i sve. Eto, potičemo inače ljude da se bave sportom. Neovisno, nisam baš pobornik onoga trčanje najbolji sport, nego da nađu prikladnu aktivnost u skladu sa svojim životnim uvjetima, u skladu sa svojim mogućnostima i nekom starosnom dobi. Tako je. Dakle, evo, rekli smo za kraj, još ćemo jednom rezimirati. 3. kolovoza u 18 sati. Spomenuli smo prije snimanja ove emisije da je taj dan ima i Miroslav Škoro koncert, pa ujedno se mogu dovnjaci to sve spojiti u jedno, doći malo tako prije, podržati svoje sugrađane ja nakon toga i na koncert. Budućeg predsjedničkog kandidata da im dođe prije koncerta malo trčati. Zašto ne? Zašto ne? Kreću, hvala vam puno. Hvala vama na pozivu i još jedan pozdrav i pućujem još jedan poziv. Dođite na Dugmesku 10. 3.8. u 18 sati u Tomislavgrad. Svi ste dobrodošli. Evo, ja vam nemam ništa posebno za dodati. Ja sam još jednom kazati, bio je to Krešimir Parlov iz AK Puls iz Tomislavgrada. Riblji fond u rijeci Neretvi drastično se smanjio. Iako bi svaka država trebala zaštititi svoje ribno bogatstvo, Bosna i Hercegovina je prepuštena nekolicini entuzijasta. Prilog Marlene Knezović. Iako se krivolov smanjio, još uvijek ga ima. Udruga koja ima koncesiju na upravljanje rijekama od Jablanice do Čapljine poručuje kako je u ovoj godini izdala 10 prijava protiv osoba koje su lovile ribu na štap u nepropisanim uvjetima. Puno veća opasnost koja dovodi do smanjenja ribljeg fonda su mreža i struja. Radimo na sprječavanju masovnog izlova ribe, mreže i struja, gdje smo recimo ove godine 10 mreža izvadili sa Mostarskog jezera i 2 sa rijeke Bunice. Tu počinioce nemamo zato jer su mreže zatečene bez osobe i samo je izvađeno obaviješteno ono kantonalno ministarstvo o izvađenim mrežama i one su uništene. Ribočuvari i volonteri obilaze rijeke tijekom noćnih sati kako bi sačuvali riblje bogatstvo, no poručuju kako ne mogu sami. U svijetu se bori vode ratovi oko voda. Naše vlasti oglušuju od toga, da ne kažem, odlaganje komunalnog otpada oko samih korita rijeke i same korita rijeke i riblje fonda. Znači, mi kao udruženje financijski ne možemo ostati bez pomoći vlasti. Osim krivolova i zagađenja rijeka, najveći problem je neporibljavanje. Na Neretvi već 6 godina nije bilo poribljavanja. Ugrožene su autohtone vrste riba. U BiH ima 12 endemskih vrsta riba, a od toga se većina njih nalazi u rijeci Neretvi. U rijeci Neretvi znači neretvanjska potočna pastrnka, mekovsna pastrnka, onda ima tu još neke druge vrste riba, kao što su kljen, cval, onda i zubatak, kako ga mi zovemo, u biti to je endem naš, to su naše u biti i mekovsna pastrnka je endem rijeke Neretve, biti naše najveće bogatstvo.
Sve ovo što nas okružuje, rijeke, jezera i ribe u njima, nakratko smo posudili od naše djece kao što su to radili i naši preci. Nama su naši roditelji ostavili bar nešto iza sebe. A mi ako ovako nastavimo, nažalost, svojoj djeci ćemo ostaviti samo deponije smeća, posječene šume, zatrovane rijeke i jezera bez riba. Ostajemo i dalje kod životinja. Posjetili smo veterinarsku stanicu u Mostaru kako bismo saznali kako životinje podnose ove vrućine. Čim temperature prijeđu 30 stupnjeva, teško se diše, pa mnogi od nas spas pronađu pod klimom. No vrućine teško podnose i oni koji si ovaj luksuz ne mogu priuštiti. Evo što veterinari savjetuju. Savjetujem da ih ne puštaju na veliku vrućinu, ono kad su udarno od 11 sati do 5-6 na večer, i da, da imaju dovoljno vode pitke, znači da ih češće mijenjaju i da ih daju normalne obroke, one manje, da nisu pretjerane, znate, kalorični to. Da ih ne šetaju kad je vruće, zato po asfaltu naročito, jer im znaju izgoriti oni šape kod pasa. I pošto psi se teško hlade, oni se samo preko jezika hlade, ne mogu se oni se ne znoje, jedino preko šapa, znači jezik što više dakće, on se više hlade. Ono što vlasnici pasa nikako ne smiju raditi je držati pse zatvorene u automobilima. Bilo je jedan toplotni udar, ali to se desuje kod pse kad drže zatvoreno auto i to. Znači ako ih transportuju, treba da je otvoren prozor i da ne ostane slučajno životinje u auto. Znači, to je rizično za sve životinje kao što je i za ljude. Stomačni problemi najčešći su razlozi zbog kojih vlasnici pasa dovode svoje ljubimce na pregled. Pa najviše nam se javljaju sada zbog stomačnih problema. Ima dosta dijareje zato što svi sad pojedu nešto, nađu pokvarnu hranu ili piju pokvarnu vodu, prljavu vodu ako se pusti nekontrolirano. Uz davanje laganih i čestih obroka, puno tekućine te izbjegavanje vrućina, veterinari savjetuju i sljedeće. Pa evo da zaštite ljudi, pse od nametnika vanjskih, krpelja, buha i od komaraca, papatača. Znači ima u veterinarskim stanicama sredstva za zaštitu od tih nametnika. Životinje, baš kao i ljudi, vape za osvježenjem. Čini se, prema vremenskim prognozama, da nas promjene očekuju već za vikend. Nadam se da ste i vi pronašli neki način za osvježenje i da ćete svakako i sutra biti s nama od 17 sati u Županijskoj panorami, a vašoj pozornosti svakako preporučujem i naš dnevnik od 19 sati i 30 minuta. Doviđenja.